sestre i braćo u Kristu, hvaljen Isus i Marija. Uvijek budi hvaljen. Ja sam Damir Plavšić, neki od vas me poznaju već. Ja sam obični mali čovjek, vukovarski branitelj sam bio 91. godine od samog početka do kraja i danas jedan od 200-tinjak živih hrvatskih vukovarskih branitelja koji su branili grad od samog početka do kraja. Bilo nas je 1.9.1863. na popisu branitelja grada Vukovara. Tijekom bitke za Vukovar poginulo je gotovo pola i sad tijekom bitke za Vukovar mi smo mobilizirali druge muškarce, jel da, da nam pomognu braniti grad, tako da odmah onaj nesrazmjer, dakle u brojkama branitelja grada Vukovara, da vam malo bude jasnije. Znači nas je na popisu bilo 1863, međutim tijekom rata se taj broj povećavao kako su nam ginuli ljudi, morali smo popunjavati redove. Tako da danas živih i poginulih i ubijenih hrvatskih branitelja sa cijelog područja bivše općine grada Vukovara, a to su dakle i sela oko grada Vukovara, ima ih negdje oko 5500. Tako da bude jasna ta brojka branitelja grada Vukovara. Bio sam vam već pričao da je grad Vukovar bio u potpunom okruženju. Okruženje se počelo zatvarati oko grada Vukovara 25. kolovoza, kada smo uništili prvi neprijateljski tenk i kada je počeo direktan sukob sa takozvanom Jugoslavenskom narodnom armijom. I isto toga datuma 25. kolovoza morali smo formirati takozvani kukuruzni put ili put spasa, gdje smo također bili, jel da, u noćnoj hodnji. U prosjeku je na grad Vukovar padalo oko 5000 granata. Ne znam možete li nekako zamisliti tu strahotu, ali već sam vam bio rekao da dovoljno je da izađete iz podruma, jer ljudi su živjeli 3 mjeseca, dakle u podrumima, u vlažnim, smrdljivim, tamnim podrumima, bez vode, bez WC-a, bez tuširanja, bilo je nešto strašno. Ali morate izaći van, ako ništa drugo, da odete po vodu, da odete po brašno, da možete nešto, jel da, napravi, da možete preživjeti. I točno sam izlazak iz podruma, govorimo o civilima, mi branitelji smo stalno morali biti napolje. Dakle, sam izlazak iz podruma je 50% šansa da ćete ili biti ranjeni ili poginuti, koliko je dakle puno padalo granata. Neprijateljske srpske snage posebno su ciljale mjesta u gradu Vukovaru gdje su bili veliki bunari, jer su znali da ljudi ujutro u zoru dolaze baš na ta mjesta da uzimaju vodu. Tako da smo imali jako puno poginulih i ranjenih civila baš na tim mjestima. Bitka za Vukovar trajala je u potpunom okruženju, dakle, točno 88 dana. Često negdje možete vidjeti da je 87 dana. Međutim, mi smo se 19.11. u Borovu naselju još uvijek borili. I zadnji pripadnici Hrvatske vojske branitelja grada Vukovara predali smo se 20.11. Dakle, govorimo o 88 dana koliko je Vukovar bio u potpunom okruženju, koliko smo se dugo mi branitelji grada Vukovara borili. Prestali smo se boriti kada smo ostali bez protuoklopnih raketa za uništavanje tenkova. Pješaštvo smo mogli zaustaviti, ali kad prema vama krenu tenkovi, a vi ih nemate sa čime zaustaviti, tu svaka priča završava. Ostali smo bez svega, bez streljiva, bez protutenkovskih mina, bez olja, bez ičega. I u tome trenutku je bila opcija ili otići u proboj, ili zajedno sa civilima pristati na predaju. Dio nas, hrvatskih branitelja, sa manjim dijelom žena, djece i starijih ljudi, otišli su u proboj preko ovih polja, bili su visoki kukuruzi te godine neobrani, tako da puno ih je uspjelo otići na slobodan teritorij Republike Hrvatske, međutim puno ih je ubijeno, poginulo, ušlo u minska polja, svega je bilo. Tako da još uvijek danas tražimo 384 Vukovarca koji se vodi kao nestali. Dakle, druga skupina branitelja
među kojima sam bio i ja, odlučili smo da, kako smo već u Vukovaru zapravo bili tu da branimo te naše civile, našu ženu, djecu, da branimo njihove živote, bili smo tu da žrtvujemo sebe za njih. I sad dolazi trenutak kada razmišljamo hoćemo li ih ostaviti na milost i nemilost pijanim četnicima ili ćemo otići u proboj. Dakle, ostaviti ih i otići u proboj ili ćemo ostati s njima, nastaviti ih štititi koliko god to možemo i sa tim ženama, djecom, ranjenicima dijeliti sudbinu, pa kako dragi Bog odredi. Ja i skupina mojih suboraca odlučili smo da ćemo ostati sa našim ranjenicima, ženom i djecom, tako da smo ispregovarali predaju sa takozvanom jugoslavenskom vojskom 19.11. i predaja je uslijedila 20.11. Tada su nas razdvojili muškarce od žena i sve su odveli u Srbiju u srpske logore. Žene su i malu djecu su odveli u logore u Sremskoj Mitrovici i oko Sremske Mitrovice. Tamo su ih držali dan, dva i onda su ih preko Bosne pustili u Hrvatsku. A nas, muškarce, od 14 do 84 godine rasporedili su u više novoformiranih koncentracijskih logora u Srbiji, gdje su neki evo proveli i više od 10 mjeseci. Sa time je završila bitka za Vukovar. Nakon pada grada uslijedio je opći pokolj. Neobjašnjiva mržnja srpskih vojnika pomješana sa ogromnim količinama alkohola, sa frustracijama jer su tako dugo se mučili zapravo da osvoje ovaj relativno mali grad koji je branila šačica nas branitelja sa više manje pješačkim naoružanjem. Oni su imali stotine i stotine tenkova, helikoptere, zrakoplove, brodove, topničke raketne sustave, sve živo, a nisu nikako uspjeli puna 3 mjeseca da nas osvoje, jel da? I sav taj bijes koji se nagomilavao u njihovim srcima i naravno nedostatak vjere. Nemaju vjeru, a vi znate kad je čovjek bez vjere, nema ni savjesti, nema nikakvih moralnih ograničenja. Tada su također počeli, u Vukovarskoj bolnici je bila glavna predaja, 18.11. tamo su se okupili naši civili, ranjenici, žene, djeca. I kada je ta takozvana jugoslavenska vojska zajedno sa četnicima došla u Vukovarsku bolnicu, od tamo su počeli izdvajati ljude i voditi ih na skladište Velepromet, gdje su popisivali neke ljude, neke uopće nisu ni upisali. Tamo su počela premlaćivanja, mučenja, tamo su počela silovanja i baš na tom Veleprometu su se dogodila strašna zvjerstva, jer uletili su ti pijani četnici koji su se počeli iživljavati na ljudima, sjekli su, klali su, nešto strašno. Vilim Karlović je u svojoj knjizi više opisao o tome što sve čovjek može napraviti čovjeku, nešto nevjerojatno. Nakon tog Veleprometa jednu skupinu, većinom ranjenika iz Vukovarske bolnice i uglednijih građana grada Vukovara, doveli su ovdje, prolazili ste na poljoprivredno dobro Ovčara u hangar i tu su ih cijelo, doveli su ih 19.11. cijelo poslije podne i veče su ih premlačivali, ubili su nekoliko ljudi sa batinama, znači toliko su ih gazili, sa čeličnim šipkama udarali po njima da su već tamo ubili nekoliko ljudi, a sve ove ostale jadnike, negdje oko 264, toliko su isprebijali da su tim ljudima izgubili bilo kakvu volju za život. Nakon tog mučenja i primlačivanja, kamionima, vojnim kamionima, u grupama od po 20 ljudi, voze ih od tog hangara ovdje, na ovo mjesto ovdje, gdje je bila iskopana velika rupa i tu su ih strijeljali. Strijeljali, pobacali u ovu rupu i išli su po drugu turu. I tako su zapravo cijelu noć, 19. na 20. ubijali te naše ljude.
Moram istaknuti ime Ružice Markobašić. Ona je bila trudnica u 7. mjesecu trudnoće. Tamo u hangaru su je tukli, mučili i silovali. Kad su je doveli ovdje, ona ih je preklinjala da ju ostave na životu zbog tog djeteta koje se nalazi u njezinom stomaku. Međutim, bili su toliko krvoločni da su pucali u plod u njenom stomaku, prvo sa jednim hicem, a onda sa rafalom, i tako su ubili Ružicu Markobašić. Posebno ću napomenuti ime dječaka Igora Kačića. On je bio sin našeg zapovjednika na sajmištu. I dječak je bio u Vukovarskoj bolnici zajedno sa ženama, jer je imao tek 16 godina. Trebao je krenuti tek u drugi razred srednje škole. Bio je sa majkom Irenom Kačić u bolnici i prvo ga je Veselin Šljivančanin odvojio od majke i rekao mu da ode tamo gdje stoje muškarci. Onda su ga ipak vratili majci i onda ga je još jedan četnik ponovo otrgao iz majčinih ruku i rekao da treba biti u koloni, pa su ga opet nekako spasili. I treći put je došao njihov susjed koji danas živi u gradu Vukovaru i dalje je njihov susjed, Pero Akik. I on je rekao, on je sin zapovjednika na sajmištu, neka ide u ovu skupinu ljudi. Znali su da će te ljude, jel da, odvesti na strijeljanje. Tako da njihov susjed s kojim su 30 godina živjeli, dijelili dobro i zlo, znate kako sa susjedom, taj čovjek je napravio taj zločin i još uvijek živi danas slobodno u gradu bez neke griže savjesti i to vam nažalost tako funkcionira. Tog dječaka su isto ubili ovdje. Trebam napomenuti ime Jean-Michel Nicoliera, Francuza, koji je bio u Vukovarskoj bolnici. Došla je tamo ekipa novinara sa francuske televizije. Tamo su malo razgovarale s njime i čak novinari su mu ponudili, ajde dođi s nama, mi ćemo zamoliti da te mi izvučemo, da te spasimo. Koliko je bio moralan taj čovjek, on je rekao, ne, ja sam došao tu pomoć ovim ljudima. Ja ću sa njima podijeliti sudbinu kakvu budu imali oni, tako ću i ja. Tog mladića su doveli ovdje, strašno su ga mučili, premlačivali, ubijali, ko zna šta su mu radili. Uglavnom, njegovo tijelo još uvijek nismo pronašli. Također, naš novinar Siniša Glavašević isto je bio doveden u hangaru, strašno je mučen i premlačivan. Isto njegovo tijelo smo pronašli, ali želim vam reći da je to bilo toliko mučenje, strašno, da čovjek prema životinji, nekoj najgoroj, najstrašnijoj, se tako ne može postupati kako su oni postupali prema tim ljudima. Također, te ljude koje su ubili tamo kod hangara, procjenjuje se da ih je bilo desetak. Među njima je i moj otac, Ivan Zvonimir Plavšić. On je bio jedan od uglednijih građana grada Vukovara, magistar znanosti. On je sav ovaj ovdje dio, što vidite, Ovčara, ovo poljoprivredno dobro. On je vodio računa o tome, uveo je navodnjavanje ovdje, poznavali su ga mnogi ljudi, ali mržnja prema njemu što je bio Hrvat je bila tolika da su ga ubili i tamo izgazili sa tim metalnim šipkama i bacili pored hangara njega, Sinišu Glavaševića, vjerovatno Jean-Michel Nicoliera i još desetak drugih. To znamo zato jer kad su poubijali sve ove ljude, onda su došli sa zadnjim kamionom po te ljude koje su ubili tamo i samo su ih bacili na vrh ovih naših nesretnih ljudi koje su ovdje ubili. Kada je bila ekshumacija Ovčare, prva osoba koja je prepoznata jeste bio moj otac Ivan Zvonimir Plavšić, jer imao je smeđu kožnu jaknu i vjerovatno je naslučivao što će se dogoditi i njemu i ostalima, tako da je u postavu te jakne sakrio svoju osobnu kartu. Kako je on bio skroz na površini, on i Siniša Glavašević su bili skroz na površini, tako smo temeljem te osobne karte, evo njih prve uspjeli prepoznati da su to oni, tako da smo ih eto sahranili i barem ovako ispratili. Nešto još posebno moram napomenuti.
ovdje je ubijeno na ovome cijelom području oko 264 naša ranjenika, branitelja. Navodno su bile tri žene, znači osim Ružice je bilo navodno još dvije žene. Međutim, samo jedan čovjek koji se zove Zdenko Novak smogao je hrabrosti tijekom noći kako je išao kamion sa ljudima koje će ovdje ubiti. Na onoj velikoj okuci, vidjeli ste kad se ide sa glavne ceste prema ovamo, na toj okuci je Zdenko iskočio van iz toga kamiona i počeo je trčati u polje. Vojnik koji je bio u kamionu je pucao prema njemu i ranio ga je, ali je ovaj uspio pobjeći i trčao je prema Vukovaru i tamo su ga negdje zarobili ti njihovi rezervisti, tako da je čovjek nije im ništa govorio odakle je pobjegao. Bili su ga prebacili u logor i on je eto jedini živi svjedok koji je došao gotovo do ovdje, do mjesta stratišta, koji je i svjedočio u Hagu za ovaj strašan ratni zločin. Kao katolik i vjernik često sam razmišljao kako to da je samo jedan čovjek iskočio iz autobusa i pobjegao. U kamionu je bilo 20 naših većinom vojnika ranjenika. Bio je vozač kamiona i bio je jedan srpski vojnik sa automatom. Kako to da ovi nisu skočili na njega i razoružali ga i eto, barem probali pobjeći? I onda sam zapravo shvatio da njih su u tome hangaru toliko isprebijali i izlomili. Slomljene ruke, izlomljene noge, krvavi, toliko su ih izubijali da su se ljudi molili Bogu da ih što prije uzme, da što prije umru, samo da završi to mučenje koje su preživljavali. To sam shvatio tek kad sam ja bio u logoru, kad su nas bjesomučno mlatili, mučili, ponižavali. I ponekad stvarno čovjek dođe do tog trenutka kada mu je toliko teško, toliko strašno, da moli dragoga Boga da ga uzme, da evo te muke nekako prestanu. To je ukratko o tome što se dogodilo na ovome mjestu. Ja sam vam i prije rekao da je grad Vukovar cijelo to područje natopljeno krvlju. Zaista natopljeno krvlju. Toliko žrtava koliko je bilo u gradu Vukovaru nije bilo niti u jednome gradu ili mjestu u Republici Hrvatskoj. U Republici Hrvatskoj, nažalost, danas imamo 151 masovnu grobnicu. Još uvijek tražimo oko 1800 ljudi, a samo u gradu Vukovaru i na ovome području tražimo 384 tijela naših ubijenih ljudi, koji su zapravo većina njih ubijeni nakon pada grada. Često sam i razmišljao o toj mržnji koja je prevladala srcima tih srpskih neprijateljskih vojnika. I onda u tom svom razmišljanju sam zapravo shvatio kada je čovjek udaljen od Boga, on nema savjesti, on nema nikakvih moralnih ograničenja i onda njegovim srcem prevlada mržnja, a ta mržnja ide toliko daleko da je spreman ubiti dijete, da je spreman trudnici pucati rafal u njen plod, u njenom stomaku, i onda zapravo bude sve jasno. Mi smo katolici i vjernici, Krist nas uči da molimo za obraćenje onih koji su daleko od Boga i nema nam druge već se moliti za njih, za obraćenje, moliti se za naše pokojne da pronađu mir u Božjem zagrljaju. I eto toliko. Oprostite mi što sam vam govorio teške stvari, ali Krist nas uči da govorimo istinu. Jer jedino istina je ta za koju se zapravo isplati i jedino se za nju mora čovjek boriti, jer ona nema alternative. Puno vam hvala i dragi Bog vas blagoslovio.